Dakle, tema je međudržavno posvojenje. S obzirom da je ova tema prisutna u medijima javnosti, dakle već sada drugi tjedan, želim samo podijeliti nekoliko informacija i još jedan put podsjetiti da je Republika Hrvatska, dakle potpisnica Haške konvencije 2014. upravo želeći da sam čin posvojenja bude najtransparentniji i u najboljem interesu djeteta. Haška konvencija vrlo jasno kaže da je interes, dakle, djeteta koji je bez odgovarajuće ili roditeljske skrbi treba na sve moguće načine biti zadržan u obiteljskom okruženju. Dogovor je i danas nakon uže kabineta vlade da će ministarstvo rada u suradnji sa ministarstvom pravosuđa i uprave, dakle, krenuti u proceduru jasnijeg zakonskog okvira, barem što se tiče, dakle, međudržavnog posvojenja, smatrajući da, dakle, posvojenje unutar Republike Hrvatskoj je dobro regulirano. S obzirom na činjenicu da je osmero hrvatskih državljana pritvoreno u zambijskom zatvoru zbog, sami znate, dakle, kojih sumnji, mi smo u suradnji sa ostalim resorima detektirali da u Hrvatskoj postoji još nekolicina, dakle, parova koji su također ishodili sudske odluke iz Konga o posvojenju djece. Svi ti parovi koji nisu još otišli po djecu za čije, dakle, sudske odluke postoje o posvojenju, kontaktirali su, dakle, predstavnici centara za socijalnu skrb, odnosno od 1.1. Hrvatskog zavoda za socijalni rad, koji ih je uputio sa svim poznatim informacijama o sumnjama zbog kojih je pritvoreno ovih 8 hrvatskih državljana i naravno uputili ih da provjere legalnost svih tih odluka koje imaju o posvojenju djece iz Demokratske Republike Konga. Pogled suda je, dakle, okvir u kojem želimo izmijeniti zakonske osnove što se tiče, dakle, međudržavnog posvojenja na način da tri stvari budu više, dakle, nego jasne. Svi oni zahtjevi koji dođu hrvatskim sudovima za priznavanje, dakle, međudržavnog posvojenja trebaju ili trebat će, dakle, biti dodatno provjereni, odnosno utvrđena njihova autentičnost i legalnost. Nakon toga očekivat će se, dakle, od sudova u takvim postupcima da zatraže, dakle, dokaz Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, da su potencijalni posvojitelji upisani u Hrvatski registar potencijalnih posvojitelja, a ukoliko dođe do pravomoćne presude koja priznaje, dakle, dokumentaciju iz zemalja, iz trećih zemalja, dakle, svi oni koji nisu potpisnice Haške konvencije, onda ćemo očekivati od sudova da tu pravomoćnu presudu dostave i ministarstvu i Hrvatskom zavodu za socijalni rad, kako bi se onda, kao i svim ostalim posvojenjima, dakle, vršio šestomjesečni monitoring u obitelji nakon samog zasnivanja posvojenja. Ne, dakle, ako govorimo o članku 186 u obiteljskom zakonu, dakle, ta posvojenja, ta međudržavna posvojenja se odnosi samo, dakle, ukoliko dijete ima duži boravak u Republici Hrvatskoj i ako se posvojenje zasniva preko centara za socijalnu skrb. Nipošto, dakle, u ovom slučaju kada netko samostalan pred institucijama druge države želi zasnovati posvojenje upravo u toj državi. 2022. godinu završili, dakle, sa povećanjem zasnovanih posvojenja 25% više u odnosu na rekordnu 2021. godinu. Dakle, danas znamo da je 190 zasnovanih posvojenja u 2022. godini i nekakve teze da je u Hrvatskoj nemoguće posvojiti ili da taj postupak iznimno dugo traje, dakle, demantiraju brojke. U prošloj godini, dakle, 2022. godini, u godini dana zasnovano je 51% posvojenja. Dakle, vrlo mali broj, dakle, radi se o nekoliko zemalja gdje imamo jedno do dva međudržavna posvojenja.
Jesu li državne institucije trebale znati ranije i voditi postupak, pa i monitoring obitelji? Je li ovo greška hrvatskih institucija? Nipošto ovo nije greška hrvatskih institucija, Hrvatska je od 2014. potpisnica Haške konvencije. Dakle, svi oni koji žele zasnivati posvojenja iz drugih zemalja, posebice iz onih zemalja koje nisu potpisnice Haške konvencije, imali su na raspolaganju svu moguću pravnu pomoć i informacije kroz centre za socijalnu skrb. Svatko tko želi posvajati iz drugih zemalja, u samom procesu upisa u registar potencijalnih posvojitelja, uz sve ostale podatke koje moraju potencijalni posvojitelji navesti, trebaju dati i do znanja da razmišljaju i o međudržavnom posvojenju. Mi nemamo saznanja da u ovom konkretnom slučaju osmero hrvatskih državljana je itko iskazao potrebu za posvojenjem iz trećih zemalja. Zbog toga upozoravamo da interes djeteta je prije svega primarna stvar kod samog čina posvojenja i upravo zato smo i potpisnica Haške konvencije koja jasno kaže da je posljednja opcija, nipošto prva, međudržavno posvojenje, odnosno posvojenje djeteta u druge zemlje. Hrvatska se vrlo jasno opredijelila i samim time imamo rezultata, stvari koje moramo još jedan put spomenuti, da mi iz godine u godinu upravo zbog rada povjerenstva pri Ministarstvu rada imamo svake godine sve veći broj zasnovanih posvojenja upravo u Republici Hrvatskoj, kao da se i sami ti rokovi zbog rada povjerenstva i zbog angažmana naših ustanova koje brinu o djeci bez roditeljske odgovarajuće skrbi pokazuju rezultate.